Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svijet ljepote HR. Želja svake mladenke u najposebnijem danu života izgled je za pamćenje. Stoga ne čudi da priprema i odabir haljine predstavljaju zapravo i najvažniji segment bajke zvane vjenčanje. Vremena kada se u ormaru čuvala bakina vjenčanica za neko novo vjenčanje mlađih generacija davno su iza nas. Jer danas svaka mladenka želi zablistati u svojoj odabranoj i posebnoj vjenčanici. U šetnji sajmom Wedding Expo zastali smo na izložbenom prostoru krojačkog salona Estatico, čije su nas maštovite kreacije oduševile. U ponudi ovog krojačkog salona, koji posluje već 12 godina, veliki je broj vjenčanica i haljina za najrazličitije svečane prigode, ali i kreacije za žene sklone poslovnoj eleganciji. Vlasnica, gospođa Valentina Kačar, osobno dogovara sve detalje, te kroji i dizajnira, i iznimno je ponosna na individualan pristup svakoj klijentici. Krojenje i šivanje po mjeri za sve tipove i građe tijela uz odabir najkvalitetnijih materijala rezultira željenom kreacijom i snova. Sigurni smo kako vjenčane kreacije prate trendove, modelima, stilovima ili bojom, ali i kako mnoge mladenke vjenčanicom izražavaju svoju osobnost. Naravno, uz trendy dizajn, kvaliteta vjenčanice svakako je prvi i najvažniji kriterij, što je još jedna od prednosti krojačkog salona Estatico. Vjenčanica je ogledalo osjećaja mladenke, ljubavi, sreće, zanosa, nade. Želite li baš kao princeza biti jedna i jedina? Nema sumnje kako ispunjenje vaših snova može biti posjet zagrebačkom krojačkom salonu Estatico.